Nalazimo se na mjestu gdje je nedavno završena zaobilaznica oko Berana, a koja se nalazi u skoro pa neprohodnom stanju. Ovaj slučaj da tek završeni projekat postane mjesto novih radova i novih iskopa koji nisu na vrijeme sprovedeni, nažalost dešavaju se u Beranama, ali tome moramo stati na kraj. Građani Berana nisu dužni da trpe posljedice lošeg planiranja i loše organizacije građenja, a naročito ne da se iz njihovih džepova ponovo uzimaju pare za projekte koji su tek realizovani. Demokrati će na ovom potezu završiti započete radove. Navući ćemo novi sloj asfalta kako bi osvježili postojeći. Osim toga, zasadit ćemo nisko i visoko rastinje pored trotoara koje, kako se može primijetiti, baš nedostaje. Projektovali smo i planiramo izgradnju biciklističke staze. I najzad, napravit ćemo instalirati ulični mobilijar. Dosta je bilo improvizacija. Vrijeme je da se radi, gradi, živi. Aleksa Bečić, demokrate, pobjede, a ne podjele.